Paraljski Kulin, zbog toga što nije imao nikakvo vlastito proizvodno i tržišno organizacijsko načelo, nije mogao imati svoj marketing u smislu istraživanja cjeline, unapređivanje proizvodnje i kakvoće proizvoda, izgleda proizvoda, oblika prodaje i suvremenog imidža na tržištu. Najznačajniji proizvod od usitnjenog mesa je ipak tradicionalni kulen. Tek od početka druge polovine prošlog stoljeća počinje ozbiljnija zainteresiranost proizvodnje kulina i za tržište, kako od pojedinih domaćinstava, tako i od obrtnika. Samo jedno slijepo crijevo na svakoj svinji je bilo razlog jedna svinja, jedan kulen. Danas se to može povećati jer se može očistiti kompletno sve meso koje se smatra i inače po kategorizaciji meso prve kategorije, a to je meso iskošteno iz buta. Zatim meso iskošteno iz kralježničkog dijela. Iskoštavanje takvog tkiva se radi tako da mu se odstrani sve vidljivo vezivno tkivo, a također i masno tkivo. Europska unija i svijet već su poodavno daleko odmakli u zaštiti porijekla izvornih proizvoda, što je sada definitivno u aktima Svjetske trgovinske organizacije. Dakle, krajnje je vrijeme da se i u Hrvatskoj započne ozbiljnije organizirati. Porijeklo proizvodnje kulena ne zahtijeva ništa drugo od dodataka osim paprike. Uslijed loše paprike može doći do mirisa u unutrašnjosti kulena, do mirisa neugodnih koje je povukla paprika zbog nepravilnog sušenja i mljevenja svega i svašta unutar toga. Preporučuje se da se za dimljenje uzima pilovina, i to pilovina od određenih vrsta tvrdog drveta. Dimova se preporučuje da se ne ide svakodnevno na dimljenje, nego svaki drugi dan. S tim da je broj dimljenja vezan i za okus proizvoda nakon završetka. Kulen treba barem 5 mjeseci da bude sazreo. To se može već primijetiti i na opip onima koji su već malo iskusniji, a može se i na niz drugih načina. Proizvođači domaćih proizvoda od mesa učinili su prve korake stvarajući udrugu proizvođača baranjskog domaćeg kulina. Marketing kulina i drugih izvornih domaćih mesnih proizvoda mora polaziti od tradicije, sirovine, kakvoće, vrijednosti, načina, užitka i jamstva da proizvod baš uvijek sadrži sve atribute na koje se poziva. Od najveće je važnosti naglasiti kako je proizvod načinjen od mesa ekološke domaće svinje proizvedene u malim poljoprivrednim gospodarstvima određenog područja. Proizvod se proizvodi u domaćinstvima određenog područja u okviru propisanih sanitetskih uvjeta pod nadzorom nadležnih inspekcija i u okviru gospodarskih udruga malih proizvođača. Kvaliteta se mora ujednačiti i održavati, a posebno je važno da ime proizvoda jamči stabilnost kvalitete i odgovara za nju.